Ide jedan veliki val znanja, dobrodošli nazad na kanal Vezir sa vama. Još jedna epizoda, surfamo po netu, nadam se da ćete uživati. Naravno, nemojte zaboraviti udariti like dugme, subscribe i naravno upaliti zvonce kako bi bili obavješteni o mojim novim videima. Da ne dužim ovaj intro dalje, idemo na video. Jose Mujica, nadam se da sam dobro izgovorio, bivši predsjednik Urugvaja je bio poznat po tome što je bio jedan od najsiromašnijih predsjednika države. Naime, to je bilo iz razloga zato što je on 90% svoje zarade, svog primanja dijelio u dobrotvorne svrhe. Takozvana Happy Pizza je vrsta pice u Kambodži koja od priloga u sebi na sebi ima marihuanu, marimahon. Jel do mene ili ova pizza stvarno izgleda ukusno? Jastozi i meduze su po istraživanjima biološki besmrtni, to jest ne mogu umrijeti. Padajući kokos sa grana ubije i do 15 puta više ljudi godišnje nego napad jajku. Kompanija Volkswagen je vlasnik Audija, Bentleya, Bugattija, Porschea, Lamborghinija i Ducatija. Univerzum, ćelije ljudskog mozga i internet imaju svi sličnu strukturu. Da bi napravili iPhone 12 potrebno vam je $373 materijale ruke, dok već za iPhone 12 Pro potrebno je $403. U Americi cijena kada je telefon tek izašao je bila $999. Pa ajmo sad matematički koliko su oni u plusu. A da ne spominjem ove kod nas u Bosni. Jim Cummings, gospodin koji je davao glas u crtanom filmu, animiranom filmu Winnie the Pooh, on je zvao djecu po bolnicama, djeca koja su teško bolesna, zvao bi djecu po bolnicama i pričao sa njima sa tim glasom kako bi se djeca osjećala bolje. 1919. godine Walt Disney je otpušten iz Kansas City produkcije iz, kako su oni to naveli, razloga zbog nedostatka mašte. I još navodno nije imao dobrih ideja. U nekim državama poput Meksika, Danska, Austrija, Njemačka je sasvim legalno da pobjegnete iz zatvora. Međutim, legalno je pobjeći iz zatvora ukoliko osoba koja bježi iz zatvora ne prekrši nijedan zakon prilikom svog bijega. Najveća kućica na drvetu se nalazi u Americi, u Tennessee. Naime, ona ima 10 spratova i mjeri skoro 1000 kvadratnih metara. U konstrukciju te kućice uloženo je 11 godina i samo $12.000. Uspjeli se izvući sa toličnom cijenom jer je prilikom izgradnje korišten recikliran materijal. Prilikom spavanja na vodi vidre se drže za ruke. To je iz razloga kako ih voda ne bi nesumice neku donijela u suprotnim smjerovima. Naučnici procjenjuju da će svijet ostati bez helijuma u narednih 20 do 25 godina. Pallas cat je najstarija vrsta moderne mačke. Ona datira, to jest prvi put se pojavila prije otprilike oko 12 milijuna godina. Poznati umjetnik Salvador Dali je na malo čudan način izbjegavao plaćati račune u restoranima. Naime, on je to radio tako što bi na čekovima kojim je plaćao na pozadini čeka nacrtao neku, da kažem, svoju tu umjetnost. Samim tim što je on to nacrtao, znao je da vlasnik neće unovčiti taj ček iz razloga što je vrijednije to što je nacrtao nego cifra, novac koji je napisao na čeku. Mont Everest ima preko 200 mrtvih tijela na sebi. Naime, što je morbidno ovdje, ta mrtva tijela služe kao orijentir do vrha. Eukaliptus degulpta, poznatija kao drvo duge, odbacuje svoju vanjsku koru kako bi pokazala unutarnju koru svjetlo-zelene boje. Međutim, ta zelena kora kako stari ona mijenja svoju boju u plavu, narančastu, ljupčastu i kestenastu boju. Iz poznate franšize Harry Pottera riječ Muggle je dodana u oksfordski rječnik i ima značenje osoba koja ne postoji neku određenu vještinu. To bi bilo to raja za ovaj video, nadam se da ste upili sve te informacije, vidimo se opet. Pozdrav!